Mimovi su čudo, na mimovima se zarađuje opasna lova i svi volimo mimove. Naravno da to nisam rekao ja, to kaže kripto zajednica, vi ne bi vjerovali koliko koliko je puno ljudi u kripto zajednici koja kopa po mimovima. Dobar dan, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Jučer je bio spektakl u live streamu, prvi put od kad imam kanal zaspao sam na svoj live. Ekipa me čekala 20 i nešto minuta, zvali me na telefon, probudili me, uletio u studio. Bio je spektakl sineš, tako da hvala svima koji su jučer ostali u live -u. bio je baš brutalna live na kraju. Imamo i večeras, čisto da vas podsjetim, večeras neću zaspati. U 9 sati večeras na kanalu imamo live stream, dobro nam došli svi. Međutim, mi smo sad u rubrici Lovcina profite. Ova rubrika je koncepirana drugačije, nije kao kripto istraga. Noća sam u 1-2 sata objavio baš kripto istragu ovaj, i jedan projekt. Kupio sam, zašto sam kupio, koliko sam kupio, kad planiram prodati i tako dalje. Međutim, ovdje... Lovcina Profita je rubrika zamišljena da, da vi jako malo slušate mene, da vam ja dam neki prijedlog, za istraživanje i da onda svi date svoja mišljenja u komentare i da tako zajedno komentiramo, njuškamo, kopamo, istražujemo po ovakvim stvarima. Ovo je mim projekt, već sam o njemu pričao nedavno kad smo spominjali, kad smo analizirali kolike su šanse da ovakvi projekti eksplodiraju. E sada, što se to dogodilo da opet sad moramo pričati o ovom projektu? Dogodilo se to da je jedan od ključnih ljudi na binance da će početak idućeg bula odrediti mimovi i jedna velika euforija trpanja na mimove. Onda druga izjava da se Binance uskoro otvara puno više prema mimovima. Binance živi kad neko kupi, kad neko prodaje da se naplati od fija jednostavno shvatili su koliko love se vrti na mimovima i ne žele prepustiti taj dio kolača drugima. Možda u idućem bulu će mnogi mimovi imati puno lakši put da dođu na Binance. Međutim, nije ovo sad tema o Binance, sada ćemo pričati o, o projektu Wall Street Memes i jednom detalju. Ja vam nemam potrebe puno pričati o ovom projektu jer i mnogi drugi ga obrađuju, mnogi drugi o njemu pričaju, mnogi drugi su vam već sve i prenijeli. Ja želim da mi pričamo o ovom projektu zbog jednog drugog detalja. Vi znate da ja ne volim projekte koji imaju api 15%, 17%, 19%. Kad je Luna pala, rekao sam Luna je imala taj 15, 16, 20%. Rekao sam, ma više nikad neću ulagati novac u projekte koji daju api godišnji 15, 16, 18% jer to od nekud mora doći. Kad... Što ću da me, da me dampaju? Međutim, ovaj projekt je još u pre -sailu. I jedna stavka, htio bih htio bi proći i zanima me vaše mišljenje. Odmah da se razumijemo. Samo me zanima vaše mišljenje. Nije financijski savjet nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu, ništa u ovom videu, ništa u videima koji će izlaziti, ništa nije financijski niti kripto savjet, samo moje osobno mišljenje, kripto tržište je rizično. Međutim, Wall Street memes, detalj koji sada mnogi, mnogi prenose je taj da se prvi put dogodila kupovina od 1 milijun dolara, neko je uboj 1 milijun dolara u pre -sale. Da li će biti podrška za palog brata ili će biti, pogledajte, vizionar koji je lovu napravio, to niko živ ne zna, može ići u svim pravcima. Međutim, kod tokenomije sam vidio ovaj ovdje detalj gdje je 30% community rewards, a 50% market. Ovo je jako zanimljiva stavka, zato jer kad idemo na opciju stake now, gdje vi možete stakeati, mi imamo podatak 67% API. Ovo je jako zanimljiva stavka i o ovom želim pričati. 67%. sedam posto jučer je bilo 71%. 71%. jedan posto vi znate da ja ne volim ulagati novac u bilo kakve projekte, pogotovo u MIM projekte, ali u bilo kakve koji daju API 15, 16, 17%. Međutim, htio sam vam dat svoje mišljenje o ovakvim API-ima i pitat vas za vaše mišljenje o ovakvim API-ima. Vjerujem da ćemo svi naučiti nešto iz ovakvih stvari i volimo ovakve stvari raditi kad vidimo 30% community rewards. To je bazen, ovaj ljubičasti ovdje, to je bazen 30%, to je bazen iz kojeg dolaze API. 30% od ukupne, znači, količine koliko će ga biti, ovih 30% dolazi odavde. I oni su rekli, ajmo tim prvim ljudima, tima koji su nas prvi otkrili, da podržimo, da podržimo njih, da podržimo to što su oni odlučili dati povjerenje nama, ajmo ih nagraditi. Ali to je dugoročno neodrživo. Što znači da je nešto dugoročno neodrživo? Što više bude ljudi ulazilo u pre i što više ljudi bude stejkalo kod njih te svoje tokene, ova nagrada će se smanjivati iz vrlo jednostavnog razloga, a to je da nema dovoljno za svih, da oni crpe to iz ovih 30%. I to znači, moja neka procjena, da ovo nije za sve. Ovo nije za sve, ovo može već za 10-15 dana pasti i na 4%. Kužite, zato jer novi kako budu ulazili, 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 to je kao da imate jedan bazen i u njemu imate samo određenu količinu. I što više ljudi radi to, jednostavno ponestaće i više neće imati dovoljno za svih i gotovo api više vjerojatno neće biti toliki jer se već počeo smanjivati. Sa 71 na 67 znači pao je za 4% ukoliko u 24 sata. E sada, druga zanimljiva stavka ovdje, prokomentirajte ovo slobodno, zašto je ovo koji su ovdje nedostaci ovakve strategije? Nedostaci su uh, da ste vi stekali, dali ste povjerenje, kažete pričekat ću neko vrijeme, projekt može otići u krivom pravcu, može propast, može dosta bez svega. Koje su prednosti? Pa zato jer vi dobivate uh, uh, recimo na 67%, uh, vi ako ste stavili 100 dolara, 100 dolara, uh, kupili ste tokena za 100 dolara, pa ćete dobiti još 67%. Znači, u godinu dana dobit tokena. Ako vrijednost tokenima skoči, ispašće da ste više od pola tokena još besplatno dobili. Međutim, kako može skočiti vrijednost jednom ovakvom projektu? Kaže ekipa da će 50% svega utrošiti na marketing. Odlično. 50% svega, neka ide na marketing. Mi smo vidjeli prije dva dana projekt Killer Whale od Hello labs koji mi isto pratimo, pomakli su sa desetog na prvi mjesec početak prikazivanja šova. Zašto? Pa zato jer sad nije pravo vrijeme za, za velike projekte. Jer imamo manjak likvidnosti u kriptu, imamo manjak ulagača, ima malo novca, cijelo svjetsko gospodarstvo je u K i jednostavno nema još uvijek te euforije. Da li oni misle nadomjestiti na sve to sa marketingom? Ako je to ta strategija, super, svaka vam čast. Kombinacija 50% svega da ode na marketing može biti koktel koji kad bacite da napravi show. I zato sam htio dopunu informacije napraviti i da vas pozovem da kliknete na link od projekta, da izdvojite tih pet minuta vremena i da pronjuškate i da mi date povratnu informaciju, vaše mišljenje, pozitivne, negativne aspekte, sve. Želim da pričamo, želim da pričamo iz projekta u projekt, iz projekta u projekt, jer što više vrijeme bude odlazilo, svi ćemo biti stari, pametni, zreli, da kasnije možda napravimo velike stvari na nekim novim projektima. I obavezno pogledajte ovaj video, short, 20 sekundi, top 5, najbogatiji ljudi u kriptu. Pogledajte obavezno.